Policija proteklog vikenda na sreću nije imala puno posla. Blagdani su prošli bez problema, a na graničnom prijelazu bilo je očekivano pojačano prometovanje. U postupanju prilikom regulacije prometa, zastoja, na graničnim prijelazima je bilo pojačano prometovanje, ali nije bilo većih gužvi. Dogodilo se 17 prometnih nesreća, od kojih 9 prometnih nesreća s materijalnom štetom, 8 prometnih nesreća sa ozlijeđenim osobama u kojima je jedna osoba teže ozlijeđena i 9 osoba lakše. Evidentirano je 5 prekršaja narušavanja javnog reda i mira, 2 prekršaja zlouporabe opojnih droga. U svom redovitom vikend izvješću policija je izdvojila 2 slučaja teške krađe koja su se dogodila na području Slavonskog Broda. Jedan od slučajeva odigrao se početkom listopada kada je mlađa muška osoba provalila te opljačkala kiosk. Provaljeno je jedan kiosk odakle su otuđene razne vrste cigareta, čokoladice i alkoholnih pića, pri čemu je nanesena materijalna šteta od nekoliko tisuća kuna. Kriminalističkim istraživanjem policija je riješila ovo kazneno djelo za koje je osumnjičena jedna mlađa muška osoba iz Slavonskog Broda. Da još uvijek postoje dobri ljudi koji su spremni pomoći svojim sugrađanima u svakoj prilici, dokazuje slučaj koji se dogodio prošlog petka. 44-godišnjakinji iz Slavonskog Broda, dok je hodala udilicom, s leđa su prišle 2 mlađe muške osobe i iz ruke joj istrgnule torbu s novčanikom i dokumentima. Jednog od muškaraca kod kojeg se nalazila ukradena torba u ulici Stanka Vraza sustigao je 50-godišnjak iz Slavonskog Broda koji ga je zadržao do dolaska policije. Kako doznajemo, kradljivac se nije opirao hrabrom Brođaninu. Kriminalističkim istraživanjem policija je pronašla i drugog kradljivca, a za ovo kazneno djelo osumnjičeni su 28-godišnjak iz Slavonskog Broda i 26-godišnjak s područja općine Donji Andrijevci, protiv kojih će policija nadležnom državnom odvjetništvu dostaviti kaznenu prijavu za kazneno djelo teška krađa.